Vraćam se kući nakon toliko godina skitnje. Nakon toliko godina straćenih nad debelim knjigama, ispunjenim uglavnom pitanjima i nagađanjima. Znam dosta Bošnjaka koji su naukom ili sudbinom prevazišli u sebi nagone koristoljublja. Vraćali su se kući da pomognu, spremni na sve moguće žrtve. Čak i očekujući ih s izvjesnim sladostrašćem, bez čega nema sveca. Ove nesrećnike niko nije isjekao ni povješao. Oni su se tiho iznutra rasuli, učutali ili iz straha od ludila pobjegli. Ali ja polazim s jasnim namjerama i s toliko zdravlja i zdravog razuma da bi mi tri Bosne malo bilo. Svrnem u jedrene svom starom dobrom učitelju Muslihedinu Žičaninu da ga poljubim u ruku i čujem njegov posljednji savjet. Starac, poluslijep od slaba svjetla i sitnih slova po debelim knjigama nad kojima kaplje evo već 70 godina, obradova se kad me vidije. Ali kad ču da idem u Bosnu, diže desnu obrvu i u kratkovide oči iz sebe natopi brigu i tihu srčbu. U Bosnu? A što ćeš ti u Bosni? Pa da pomognem, da liječim, da podučavam, da podržim. Ej, znaš li ti šta je Bosna? Pa sjećam se svakog trenutka proboravljenog u njoj. Ali Bosna nije ono što čula odmah prime s njenih boja i oblika. Slušaj što ću ti reći. Bosna je najdublji kazan pakla. Ona je lošim putem, tvrdom navikom i neizlječivom sumnjom zatvorena za rijeke ljepota koje su drugi ljudi stvorili, a svojim položajem otvorena je najezdama sa sve četiri strane. Dragi moj, svuda opasnost od drugog obično reži za granicom. U Bosni ona se vidi u znaku suprotne vjere, čuje u pjesmi sluti u pogledu prolaznika. Svuda se ljudi bore za sličnosti da bi bar oponašali jedinstvo koje je podloga snošljivosti. U Bosni se sve upalo da podvuče razliku. Ja znam da to njeni žitelji nisu donijeli sa sobom na ovaj svijet. A gdje su uzročne tajne opredjeljenja slojeva, žestine isključivosti i upornosti trajanja tih opredjeljenja, ja ne znam, ali ti savjetujem da ne ideš. Hvala ti na savjetu, moj cijenjeni učitelju, ali ja idem. Čekaj, svaku zemlju sile rastočnice razlače najviše na dvije strane, a Bosnu na sve strane. U takvoj zemlji ne može biti sreće i obilja, nigdje siromah nije jadniji, ni zima teža, ni glad ljuča, ni razlika učljivija, ni mržnja poganija i tamnija, nego u Bosni, vjeruješ li mi? Vjerujem, ali ja idem. Kaimio, moj najbolji učeniče, ne idi. U Bosni te samo nesreće čekaju. Ostarećeš prije nego što dozriš, začutaćeš prije nego što uzbogneš progovoriti. Sjedi ovdje pokraj mene i naslađuj se džakonijama što nam ih knjige pružaju. Život će ti teći u neprekidnim, tihim radostima što krijepe vedrinom i snagom. Ostani! Moj mnogopoštovani učitelju, moram da idem. Goni me nešto neodoljivo. Nešto kao kurjačka glad, kao skitnička radoznalost, kao pomamna žudnja za grijehom ili, oprosti mi na neskromnosti, kao strast propovjednika. Možda ću se pokajati, ali zar je kajanje zbog učinjenog najteža kazna? Mislim da je tegobnije praznina zbog propuštenog. Ja idem.